ne kupujem obuću, mislim... Da li to je odjeća i obuća? Da li ti kupuješ u Hrvatskoj ili negdje drugdje? A uglavnom u Poljskoj, mislim, šta ja znam. Ovo je poljski džins. Je, to je poljski džins. Što li vi za Nataliju iz Poljske koja živi u Ogulinu? Ogulin može doći živ ko hoće, neće mu niko ništa. Pa mi smo gostoprimivi ljudi, ja sam Ogulinac tu iz okolice, pa u čem je problem? Primamo sve koji su dobronamjerni, a koji su onako nemaju zlonamjerni, takvi treba riješiti bilo koje društvo. Moj posao je takav da ja nalazim neki problem i pokušavam ga riješiti i nalazim sredstva s kojima mogu taj problem riješiti. Znači, pokušavam stvoriti neko bolje okruženje i to mene potiče, to me je inspiracija i zato imam toliko energije jer vidim smisla u tome što radim. Ljudi koji mene tu dosta blokiraju su ljudi koji rade u javnom prostoru. I to ljudi koji ne shvaćaju da taj javni prostor je javni prostor, a nije njihov privat. Vjerujem da je svima poznato da je Poljska od svih država EU najviše sredstava povukla iz Europske unije. Upravo u tom smislu očekujem da i Natalija nama pomogne u realizaciji EU projekata.